Veliki pozdrav, moji dragi gledatelji. Moje ime je Marija, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. U današnjoj temi ću vam govoriti o ključnom dodatku prehrani koji će značajno poboći situaciji ukoliko imate problema sa otečenim nogama, nožnim zglobovima i stopalama. To je jedna od onih bolesti i tegoba koji veliki broj osoba pati, specijalno kada ste mi stariji od 40. 50. 60. godine pa nadalje. Postoji izuzetno veliki broj opasnih uzroka zašto se to vama događa. Neki su puno jednostavniji i super lako se rješavaju, međutim, nažalost, veliki broj vas ima problema sa srcem, sa jetrom, sa bubrezima, imate mi problema sa nečim što mi nazivamo limfni edemi. To su te zadržavanja tekućina u našem tijelu i organizmu, bolujete od nekakvih drugih kroničnih bolesti, imate mi kroničan nedostatak bitnih minerala, bitnih vitamina, pijete mi enormne količine lijekova na dnevnoj bazi i puno toga može vama uzrokovati ove otekline. Ja vjerujem da veliki broj vas to naravno ima, specijalno ako ste rekli smo u starijoj dobnoj populaciji. I kao što sam nekada u prethodnim tjednima vama govorio, kroničan nedostatak vitamina B, pa kasnije vitamina C i vitamina D može vama potencirati velike probleme sa nogama i oteklinama toga tipa. Isto tako, ključan mineral za rješavanje ovih vrsta problema sa oteklinama bit će vam kali. Međutim, postoji još jedan izuzetan dodatak prehrani koji po svim istraživanjima vama itekako može pomoći prirodno liječiti ovu vrstu problematike. I na kraju emisije ću vam reći gdje ćete vi meni ovaj mineral itekako, zapravo ovaj dodatak prehrani, naći u najbitnijim namirnicama. Ono što vam danas sve želim preporučiti, ukoliko imate problema ovoga tipa, morate mi redovito koristiti nešto što mi nazivamo omega-3 masne kiseline. I mi kada govorimo o omega-3 masnim kiselinama, govorimo o esencijalnim masnim kiselinama koji prije svega naše tijelo ne može samostalno proizvesti i moramo ih dobiti iz prehrambenih izvora razno raznih vrsta. Mi kada govorimo o omega-3 masnim kiselinama, imaju nemjerljive uloge u našem tijelu i zapravo, kako bi vam rekao, hrana koja je bogata sa omega-3 masnim kiselinama veliki broj vas ni blizu ne unosi, a ima enormne bitne zdravstvene utjecaje na vaše tijelo. I mi kada govorimo o omega-3 masnim kiselinama, mi njih imamo tri karakteristične vrste. Kada govorimo o nečemu što se naziva eikozapentaenoična kiselina ili EPA, dokosakenoična kiselina DHA i alfa-linolenska kiselina koja se naziva sama ALA. Mi kada govorimo o samoj omega-3 masnim kiselinama, on ima nevjerojatno bitnu ulogu u funkcioniranju i smanjivanju upala, recimo bubrega, jetre, recimo problema sa srcem. Imate puno bolju funkciju samo kiselinama. Rekao sam, nemjerljivu ulogu igraju i na funkciju našeg srca i naše mozga, jetre, naših bubrega. I djeluje izuzetno protuupalno, što veliki broj vas zapravo ni ne zna. I mi, rekao sam, mi ako mislimo ikada adekvatno liječiti naše otekline, mi moramo naći uzrok same bolesti. I ako su problem sa jetrom, sa srcem, sa bubrezima, nevjerojatno bitnu ulogu u smanjivanju vaših otekline će biti omega-3 masne kiseline. A gdje vi imate omega-3 masnih kiselina, najbolji su oni prirodni izvori, specijalno u ribi. Što ću vam osobno preporučiti, barem dva puta tjedno konzumirajte, još ako možete, zapravo divlje ulovljenu masnu ribu. Kao što se naziva losos, skuša, sardina, haringa, dakle izuzetno se okrcate sa samim omega-3 masnim kiselinama. Mi kad govorimo o omega-3 masnim kiselinama, vi njih imate itekako u jetre bakalara, imate u kamenicama, apsolutno imate u inčunima, lanenom sjemenkama, čija sjemenkama, orasima, recimo soji, i definitivno razmišljate o špinatu, prokulicama i generalno kad razmišljate recimo o orašastim plodovima, sjemenkama, recimo jaja su izvrstan izvor omega-3 masnih kiselinama. Dakle, sve što vi želite konzumirati namirnice koje su bogate omega-3 masnim kiselinama ili želite konzumirati adekvatne količine dodataka prehrani za smanjivanje ovakvih vrsta problema. U nekoj drugoj emisiji, vjerojatno sljedeći tjedan, ću vam govoriti koliko smijete na dnevnoj bazi unositi omega-3 masnim kiselinama kao dodatke prehrani da bi imali adekvatnu količinu perspektive zapravo zdravlja, specijalno danas govorimo o oteklinama, u nogama. Još jednom za kraj emisije. Omega-3 masne kiseline, vitamini B skupine, vitamin C, vitamin D, apsolutno kalij, a to ću vam još reći i natri, imaju ključnu ulogu u prevenciji, funkcioniranju, i resorbiranju oteklina u vašim nogama. Svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža, na mome Aura Centar YouTube kanalu, imate nekoliko tisuća video zapisa,
kojim sam namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašeg zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate je dole ispod video zapisa da se pretplatite na moj kanal, kliknite na ikonu zvona i svaki dan ćete biti obavješteni o novoj zdravstvenoj temi koju samo za vas ja radim na mome Aure Center YouTube kanalu. Hvala lijepo što me pratite do druge teme. Lijep i ugodan pozdrav. Moji dragi gledatelji, jedna od mojih uskih specijalnosti liječenja u mojoj ordinaciji i mojoj praksi su upravo liječenje sportskih ozljeda. Ja u svome životu, a to je zadnjih 23 godine, radio sam sa tisućama i tisućama sportaša i rekreativaca i profesionalaca praktično iz cijeloga svijeta. I svi vi, ukoliko bolujete od bilo koje sportske ozljede i želite brzo i trajno izliječiti vaše oboljenje, dođite ovdje kod mene u moju ordinaciju. Ja ću se potruditi vama izliječiti vaše bolesti na najboljim metodama fizikalne terapije i rehabilitacije što postoje i ja osobno ću educirati sve vas kod vaših ozljeda, naravno sportskog tipa, o najboljim režimima prehrane, najboljim dodacima prehrane i generalno ja ću vama promijeniti način života da vi dobijete najbolju šansu da se vaše bolesti i vaše oboljenja trajno i sigurno izliječe i na najbrži mogući način. Sve što trebate je nazvati moju ordinaciju na ove moje brojeve telefona iz inozemstva ili nazovite moju ordinaciju na ove brojeve telefona, naravno iz Hrvatske. Dođite ovdje kod mene u Valpovo u Hrvatskoj i ja osobno ću vas pripremiti za vas jedan izuzetno krasan smještaj, dođete na liječenje i ja ću trajno i sigurno izliječiti vaše sportske ozljede.